Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Brdovečka podružnica Udruge nezavisnih dragovoljaca hrvatskih napunila godinu dana postojanja. Jer su se stvarno dali jako puno truda. Zbor Udruge umirovljenika općine Bistra obilježio jubilarnu 20. godinu svojega rada i djelovanja. Cilj nam je i putovati. Rajka Božanić u Zaprešiću predstavila petu slikovnicu o životu svojeg psa i tri udomljenih mačaka. Jako je zanimljivi i jako su bili fora. Osnovna škola Bistra ukupno bilježi 7 učenika više ove godine. Ja se nadam da će to svake godine biti sve bolje i bolje. Brdovečka podružnica Udruge nezavisnih dragovoljaca hrvatskih napunila je godinu dana svojeg postojanja i održala prvu redovnu godišnju skupštinu. U kratkom su razdoblju pokazali da se na njih može osloniti prilikom održavanja raznih događanja. Predsjednik Udruge nezavisni dragovoljci Hrvatski podružnice Brdovec Tomislav Polančec u Prigorju Brdovečkom podnio je članovima svoje prvo izvješće o radu te plan i program za buduće razdoblje. Mukotrpna godina dana, znači, ali sam zadovoljan jer smo napravili ono nešto što nisam mogao zamisliti jer nisam u proračunu općine Brdovec, ali nam je općina pomogla koliko je god mogla i načelniku se zahvaljujem još jedanput. Dim je god koja udruga, znači politička stranka pozvala, mi smo se svugdje odazvali. Evo ga. Znači na sva događanja, u 40 događanja u godinu dana, to ja mislim da ne može se niti jedna udruga, niti politička stranka pohvaliti. Na skupštini je za novog tajnika izabran Dragan Lozančić, koji je članove udruge iako živi u Gajnicama. Paše mi ovdje klima, kraj, inače iz zapadnog dijela grada sam iz Gajnica, s dečkima sam se tu upoznao, jako topla suradnja, dobra, evo kao da sam odrastao tu. I to me još više veseli, da mi podsjećaj za nove pobjede, da idemo nove pobjede. Zadovoljan sam ovdje sa okruženjem, sa članovima, sa radom i vjerujem da ćemo još više rezultata poslije imati u svemu glede i druženja i učestvovanja na raznim manifestacijama našim braniteljskim, tako da ok. Jedna je pozitivna atmosfera, pozitivni ljudi, pozitivno označe i to je pozitivno. Skupštinu je uveličalo prisustvo generala Hrvatske vojske u miru Rudija Stipčića. Izuzetno mi je čast što sam danas ponovo ovdje zajedno sa vama. Brdovec nije imao posebnu postrojbu, ali su se branitelji ujedinili jer su bili u različitim postrojbama i Domovinski rat ih je ujedinio. Ne samo zbog druženja, nego i zbog promicanja vrijednosti Domovinskog rata i istine o Domovinskom ratu. Posebno je značajno to što je ovdje prva vojarna u Hrvatskoj pala, skladište Brdovec, još u 6. mjesecu 1991. godine, a o tome niko ne govori. Podružnici Brdovec podršku je pružila i krovna udruga Nezavisni dragovoljci Hrvatske Zagrebačke županije. Podružnica Brdovec od prvog časa je stvarno pokazala veliku želju da okupi branitelje s područja općine Brdovec, da se uključi u rad lokalne zajednice i to je stvarno pokazalo zdušno. Na sva događanja gdje su bili pozvani su otišli, dali svoj doprinos i svakim danom je sve više tih događanja. Pa koristim stvarno priliku da pozdravim sve članove podružnice Brdovec na čelu sa predsjednikom, izvršnim odborom, jer su se stvarno dali jako puno truda i to je meni kao predsjedniku županijske udruge posebno drago nakon dugo godina da je na području općine Brdovac osnovana i to naša udruga i da je pokazala tako izvrsne rezultate. Željko Cesarec za kraj je poručio da sve podružnice mogu računati na njihovu pomoć jer se dragovoljci moraju držati zajedno zbog toga što ih nema puno kao što ih nije bilo i 91. Zbor Udruge umirovljenika općine Bistra obilježio je 20. godinu svojeg rada i djelovanja. Veliki su jubilej proslavili sa svojim prijateljima iz Pušće, Kupljinova i Jakovlja, kako drugačije nego pjesmom. Zbor umirovljenika općine Bistra obilježio je svoj veliki i okrugli jubilej, 20 godina rada i djelovanja.
Proslavi se odazvao veliki broj prijatelja, posjetitelja i gostiju koji su imali prilike uživati u nastupu domaćina. Evo, imamo 20-godišnjicu postojana zbora, sretna sam zbog toga. Ima nas evo 20 članova, 16 pjevača i 4 svirača. Evo, obilježili smo to eto, sa Udrugom umirovljenika Jakovlje, Udrugom umirovljenika Pušća i Udruga amatera zborskih pjevača Kupljenovo. I naša općina, prijatelji, gosti i tako, evo, to smo tak zamislili provesti. Puno je nas na taj način, najviše zbog druženja. Moj cilj, ja sam predsjednica od 4. mjeseca, moj cilj je da se što više družimo sami sa sobom, a najviše sa ostalim udrugama, kad je bio moj cilj da se povežemo. Sudjelovali smo već u Zaprešiću, Jakovlju, Pušći, Kupljenovu i to je bio moj cilj da se povežemo svi zajedno kao jedna prava obitelj. Predsjednica Udruge umirovljenika istaknula je kako je jedan od glavnih ciljeva povećati članstvo zbora, kao i broja gostovanja po Hrvatskoj. Najveći plan je povećati zbor i velim evo to da se još više družimo i da malo obiđemo i Lijepu našu. Pozvani smo već i u Sloveniju i u Baranju, Osijek, pa vidjet ćemo evo kako će se to sve skupa odvijati. Polako, sad smo počeli, nadam se da će biti sve u redu. Stoga je za kraj priloga odlučila pozvati sve koji su zainteresirani da se priključe radu zbora. Eto, moja zamolba svim članicama i članovima umirovljenika, mogu i koji nisu članovi, da se pridruže u naš zbor. Bit će veselo, imamo tamburaše, cilj nam je i putovati i prosila bi da se svi uključe ko ima i malo glasa i volje i truda. Eto. Rajka Božanić najbolje zna da se mačke vole izležavati te da imaju 9 života i ne znaju kako ga iskoristiti. Ljubav prema mačkama spojila je s ljubavlju prema knjigama i u Zaprešićkoj gradskoj knjižnici predstavila svoju 5. slikovnicu. U sklopu Dječjeg je tjedna održan književni susret i predstavljanje već 5. slikovnice sveučilišne profesorice čiji je hobi izrada slikovnica o njezinim kućnim ljubimcima. Imam 3 mačke i o njima sam napravila 4 slikovnice i jednu slikovnicu o psu koji nije baš skroz moj, ali s obzirom da ga ja svaki dan skoro šetam, onda ga doživljavam svojim. U Zaprešićkom djecom punoj gradskoj knjižnici predstavljena je i slikovnica Važni dani kalendara. Rajka piše dugo, ali je posebna njezina ljubav prema slikovnicama. Nekakva moja misija, s obzirom da djeca danas sve manje čitaju, je promoviranje čitanja i zato su slikovnice. Moje su slikovnice vrlo zabavne, vrlo živopisne, a istovremeno bude u djeci ljubav prema knjizi i s obzirom da pišemo životinjama i ljubav prema životinjama. I mislim da ih to na neki način čini boljim ljudima. Slikovnica... Važni dani kalendara su mi bili jako, jako zanimljivi i jako su bili fora. Imali su razne stvari, maškare, helinje i te stvari koje se događaju. Inače, u slikovnici Važni dani kalendara sam bila ja i moji prijatelji i mačka Žerko koja je zanimljiva mačka i meni je ta slikovnica jako bila dobra i zanimljiva. Čini se da je ova djevojčica prava stručnjakinja za slikovnice. Poslikala se već jesam. Radnja slikovnica je kao prvo moraš sve poslikati, dodati te stvari i onda možeš staviti na papir i isprintati i napraviš slikovnicu. A svaka slikovnica ima svoju pouku. Na primjer, ova najnovija,
važni dani kalendara koji u stvari danas i promoviram, je slikovnica gdje govorimo o svim važnim blagdanima i praznicima kroz godinu. Unutra su obrađena i godišnja doba, tako da je slikovnica vrlo edukativna jer uči djecu šta sve slavimo kroz godinu. Nisu to samo blagdani i praznici, tu su i rođendani i maškare i sve ono što je djeci važno. A opet kroz zabavu, smijeh i šalu u Rimi, da im to lakše uđe u malu glavicu. Teškoća je što najmlađi danas više vole mobitele nego knjige, ali, kako kaže autorica, ove su slikovnice njezina mala borba za korak u pravom smjeru. Nastava traje već mjesec dana, a za prvaše to je tek jedno pripremno razdoblje. O početku školske godine i za najmlađe i za one malo starije u osnovnoj školi Bistra razgovarali smo sa ravnateljem Eduardom Kovačevićem. Djeca su još od vrtića polako u pripremama za školu, ali nastava veću napetost stvara roditeljima prvaša. Jer uvijek su oni ti koji se boje kako će biti, što će biti. A djeca vrlo brzo, već nakon desetak dana usvoje ritam i mislim da oni dobro ja ću reći, i dolaze i ostaju u školi. Također se javlja povećan oprez jer školska djeca većinom prvi put sudjeluju u prometu bez izravne roditeljske pratnje. Jedno treba vremena dok se naviknu. Moramo ih čuvati, moramo ih paziti. Evo, nažalost, u nekoliko tjedana već 3 slučaja stradanja djece na cesti, dakle tu su opasnosti ponajveće. U osnovnoj školi Bistra nastoje upozoravati na tamošnje opće prilike u prometu. U razgovorima sa policijom, u dogovorima, radimo preventivne akcije, nadziru promet, mi stalno upozoravamo sa učiteljicama, odlaze na teren. Evo, već prvi tjedan škole smo imali tu Jumikar, dakle ponašanje djece u prometu sa originalnim malim autićima, sa zebrama, sa semaforima, dakle stalno poučanje, ali to je za djecu. Znate kako kažu, 101 put treba ponoviti da bi nešto usvojili. Dakle, oni su ko leptirići još uvijek u tom dijelu. Ti su leptirići iz dječjeg vrtića tek nedavno došli u školu. Dječji vrtić igra ključnu ulogu u pripremi djece, te ona ondje nauče mnoge važne stvari. Ma puno toga. Vrtić je nama izvrsna priprema za školu. Čak i ovaj razred preškole, odnosno, kako mi često znamo reći, 9. razred se odrađuje još uvijek u vrtićima. I ja se nadam da će to svake godine biti sve bolje i bolje. Kako je izgledalo ovih prvih mjesec dana u školi? Uče li oni nešto već ili se tek, recimo, prilagođavaju? Pa, obično prvi par tjedana se radi prilagodba. Međutim, ta prilagodba je već učenje. Znači, već oni kroz igru, kroz radost, kroz sve ono što rade u školu i kroz pjesmu, kroz druženja, socijaliziraju se i pomalo kreću u učenje. Kakvi su to današnji prvašići? Različiti nego prije. Različiti prije svega po tome što su puno više vremena na instituciju. Nekada kad sam ja počinjao raditi prije, dakle skoro 40 godina, veliki broj roditelja je bile su mame doma. Nisu toliko bila djeca pod utjecajem vrtića. S jedne strane je to danas bolje, a s druge strane možda u nekim stvarima i lošije. Neki su se đaci prvaci uključili i u program produženog boravka. Za jedan veliki broj učenika imamo dnevni boravak u prvom i drugom razredu i to je dobra stvar. Dijete dobije redovito prehranu, dobije sve ono što je potrebno sa drugim učiteljem, da kroz igru, kroz opet jedan specifičan način boravka u školi, napiše i zajeću i možda roditelj da dođe opušteniji doma, da mu olakšamo taj prvi početak. Spomenuli ste kuhinju, što to sve prvašići recimo jedu? Ne samo prvašići, evo i svi učenici, što se to fino kuha? Pa svi učenici jedu. Rekao bih da smo tu daleko ispred Europe. Poznajući sustave okolo, naša djeca u ovim uvjetima imaju sve da mogu provesti mirno dan, barem što se prehrane tiče, a jedu sve. Jedu od voća, povrća, mlijeka, dakle sve ono što im je potrebno za rast i razvoj to mogu danas pojesti u školi. Nažalost, često tu dolazimo u situacije da sve ono što je sastavni dio kuhinje, a to je jedna strahovito skupa profesionalna oprema, jedan veliki broj osoblja koji bi trebao biti. Nama više nisu dosta hladnjaci za ovaj broj djece, nama trebaju pomalo rashladne komore. Dakle, kuhinja je jedan ogroman proces koji će itekako za cjelodnevnu školu biti još, ja bih rekao, pod povećalom, jer nije lako dnevno izbaciti 700 obroka kao što mi radimo ili puta 3 ako će biti cjelodnevni boravak. To je ogroman pogon. Osnovna škola Bistra ove godine broji 593 učenika. Međutim, tu je produženi boravak. Koji je preko 80 učenika i kad uzmete da oni imaju 3 obroka u školi, plus obrok učenika, daj se broj penje i preko 700. A koliko imate zaposlenika?
U kuhinji trenutno imamo, dakle, 3,5 kuharice koje neprekidno imaju što raditi, jer praktički svaki odmor stavljamo po 100 obroka na stolu, plus boravke koje su još u međusmjeni. Tako da je to, evo, kažem, jedan neprekidan niz posla. Nedostaje li ljudi, na primjer, asistenata u nastavi također? Ljudi nedostaju u svim segmentima. Danas je najteže dobiti ljude. Dakle, objavimo oglase, ne pojavi se nitko ili se pojavi neko gdje nemate mogućnost izbora, od spremačica do učitelja. Dakle, ljudi su problem veliki. U cjelini ravnatelj osnovne škole Bistra zadovoljan je prvim nastavnim mjesecom. To je ritam koji je uvijek na početku je teško. Ljudi odlaze na nove poslove, otvori se nešto drugo, pa preko noći ostanete bez učitelja. Vremenski popunjavanje traje barem 3 tjedna od raspisivanja oglasa, od danas nam je problem i pošta koja dosta kasni, pa onda taman mislite da ste završili, onda dođe još neke dodatne neke pošiljke i tako dalje. Dakle, zadovoljni jesmo, a vremenski treba da se kreju hoda, da se organizira, da sam sustav krene, jer kažem, veliki je to sustav. Školska je godina izazovna i za školsko osoblje i za učenike. Ono ključno u olakšavanju početka nastave jest međusobna suradnja svih u školskom okruženju. Mlađi prstići nogometnog kluba Sutla Ladić izgubili su u utakmici četvrtog kola Lige nogometnog središta Zaprešić. Na domaćem terenu sladali su ih prstići Croatia Pojatno. Utakmica mlađih prstića Sutle Ladući prstića Kroacije Pojatno bila je prepuna preokreta. Sulani su poveli s 1:0 da bi s 2 gola u nizu prednost otišla na stranu Pojatanaca. 1:1. Zatim 2 gola za redom postiže domaćin za novi prevrat. 3:2. No tu nije bio kraj, jer je Kroacija do kraja postigla još 2 pogotka i na kraju slavila s 3:4. Ovaj utakmica je bila zanimljiva. Ekipa Ladića, mislim Sutle Ladića, je stvarno dobra ekipa i vodili su nas, ali uspjeli smo preokrenuti utakmicu. Kao što ste spomenuli, odlična tranzicija i to nam je donijelo na kraju pobjedu. U omladinskom pogonu Kroacije Pojatno nikad nije bilo više djece, što se vidi u kategoriji prstića. A evo u Pojatnom se napokon dogodilo da imamo dovoljno djece u uzrastima prstića, tako da stvarno imamo dugačku klupu i to nam daje na kraju i veliku prednost pred protivnicima da uspijemo okretati utakmice na kraju svake utakmice. Imamo školu nogometa. Od ove i prošle godine smo čak krenuli malo ozbiljnije, sve više i više igrača i djece nam se priključuje. Trenutno imamo 2 kategorije pionira i 1 kategoriju prstića. Stojimo dobro, meni je drago da prstići se zabavljaju, što je na kraju cilj naših utakmica. Rezultat nije toliko bitan, ali uvijek je lijepo vidjeti kada djeca pobjede, jer to je onda posebno veselje. Ipak ovakve uzbudljive natjecateljske utakmice mnogo će značiti u igračkom razvoju ovih najmlađih nogometaša. Dobar udarac i gol, 3-3. Završena je sveobuhvatna rekonstrukcija jednog od mostova preko Gradne u Samoboru. Radi se o prvoj cjelokupnoj rekonstrukciji mosta od daleke 1992. godine. Most koji povezuje ulice Milankovićevu i Milansku u Samoboru dobio je svoje novo ruho. Rekonstrukcijom su na postojećem drveno-čeličnom mostu izvedeni novi betonski upornjaci, nova betonska rasponska konstrukcija te pomost u drvenoj oblozi. Obnovljen je i pušten u promet novi most preko Gradne. Nakon dugog niza godina cjelovita obnova, dakle od cijele konstruktivne do pokrova drvenog. Tu smo naravno sve radili uz suglasnost konzervatora i most ima novo ruho. Čuli smo naše građane, oni su zadovoljni i nadam se da će dugo godina biti u funkciji i služiti za sve nas. Dobro, samo kako bi dugo držao, to je upitno. Dobro, koliko je stari dural, vi se sjećate? Jako dugo. A onda Bog po svetu voda kad su majstori delali. Nema danas više majstori. Či trebalo je to po meni napraviti onak kak Samobor je grad stari, kak bi se reklo, ima tu nekakvu svoju arhitekturu prepoznatljivu i tako je trebalo je most napraviti. Jako dobro. Ovo je super sad. Već je i trebalo to napraviti jedan puta. Ono je bilo ko da idu
negdje po nekom kamenju. Većini građana Samobora most se sviđa, a neki koji nisu htjeli stati pred naše kamere istaknuli su da je po ovako lijepo obnovljenom mostu šteta pustiti prometovanje automobilima. Ja se slažem s time i ja bih to voljela, ali moramo uzeti u obzir i naše prodavače na štandovima na našoj Samoborskoj tržnici, ali isto tako obrtnike u Milakovićevoj ulici koji nam zapravo govore da im je izrazito bitno da ima prolaz, odnosno promet kroz Milakovićevu i mogućnost parkiranja u njoj, jer o tome im ovisi njihovo poslovanje. Iz tog razloga nismo išli u zatvaranje prometa, ali razmotrit ćemo i to i naravno pokušati naći način da zajedno sa našim poduzetnicima i sa štandovima na tržnici nađemo varijantu po pitanju prometa po mostu i ulici. Za kompletnu obnovu mosta Samobor je osigurao sredstva iz fondova Europske unije u iznosu od oko 200.000 eura. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Jutarnja će se temperatura kretati oko 9 do 11 stupnjeva, a dnevna dosezati 22 Celzijeva stupnja. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.